gospodine potpredsjedniče, kolegice i kolege. Sažeto bi se ovo što ću govoriti moglo svesti u onu pjesmu „Kuda ideš svijete moj, kojim putem“. Sjećate se te pjesme? Dakle, što hoću reći? Pa jučer smo cijeli dan ovdje raspravljali, ja nažalost sam imao druge obaveze pa nisam mogao biti, o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti. I ukazao bih vam na jedan fenomen. Naime, i prije nego je zakon prošao vladinu proceduru, već su mediji rekli to je to i to će sigurno proći kroz parlament. Dakle, u kom to svijetu mi živimo kad je sve predvidljivo od pisanja zakona do prolaska najveće institucije zakonodavne vlasti i institucije izabranih narodnih predstavnika. Dakle, i mediji nam pomažu, ali i govore o slabosti ovog visokog doma, da ne znači ništa, da smo mi prolazna stanica za zakone koje pišu negdje drugdje. Znate, dugo sam ovdje, događalo se da je poneki zakon pao zbog neslaganja u koaliciji. Sada to više nije moguće. I taj dojam mediji nisu stekli bez veze, nego zbog dugogodišnje prakse. Da li je to dobro? Ma naravno da nije dobro. Parlament bi trebao biti sraz različitih stajališta i iznalaženje najboljih rješenja. Parlament bi trebao uvažiti prijedloge zastupnika koji nisu u vladajućoj većini jednako kao i ove druge, razgovarati o tim prijedlozima. Možda ja jesam posljednji romantičar, ali ovo kakvo je danas stanje i kako nas objektivno ocjenjuju mediji da to stvarno je tako, samo prolaz kroz parlament, ne valja. Ne valja. Imao sam privilegiju razgovarati s jednim predsjednikom Sobranja iz Makedonije koji je bio naš dragi gost ovdje, inače naš student iz Zagreba, nažalost pokojni je. On mi je rekao da uživa dogovarati sa opozicijom kvalitetna rješenja za svoj narod, a živjeli su u uvjetima svojih unutarnjih problema u državi, etničkih problema, do problema nepriznavanja od nikoga, do problema negiranja njihovog imena. I radili su tako. Mi koji punim plućima uživamo svoju slobodu i neovisnost se ne znamo dogovarati. Ne znamo iznjedriti najbolja rješenja. Pa čemu onda ovakav parlament? Pa uvedimo kancelarski sustav. Pa imamo gospodina Merkela ovdje koji će sve rješavati. Pa će parlament stvarno biti ovakav kakav je. Ljudi moji, mi smo došli u poziciju nerazvijanjem parlamentarizma u Hrvatskoj, zapostavljanjem unutarstranačkih aktivnosti, zapostavljanjem kriterija za napredovanje unutar stranaka, težeći ka tome da atraktivno bude ispred onoga što je suštinski, ispred onoga što je sadržajno, došli smo u slijepu ulicu. Došli smo u slijepu ulicu parlamentarizma i sa ovakvim ponašanjem i onih koji su u većini i nas u manjini koji stalno pružamo ruku suradnje, ali se ta ruka ne prima, nećemo napredovati i ocjena rada ovog Sabora nikada neće doći do neke trojke koja bi trebala biti prihvatljiva za ovaj visoki dom. O tome sam želio malo reći ovdje pred svima, jasno, sa dugogodišnjim iskustvom, da smo skrenuli sa pravog puta. Ako ne počnemo surađivati, ako ne prihvatimo ruku suradnje, da će biti nemoguće vratiti se na pravi put istinskog parlamentarizma. Hvala vam lijepa.
Hvala. Sljedeći klub zastupnika biti će onaj Mosta nezavisnih lista u ime kojeg će govoriti poštovana zastupnica Marija Selak Raspudić, izvolite.